Karlovčani opet muku muče s pitkom vodom. Nakon puknuća cijevi poslana im je cisterna, a s njom i novi problemi. I požalili su se na društvenim mrežama, pa im je na vrata pokucala policija. Lucija Ptičar. O pitkoj vodi iz Slavine stanari Pivovarske ulice u Karlovcu mogu samo sanjati. Zbog puknuća cijevi posljednja dva dana vodu uzimaju iz cisterne koju je poslao vodovod. No pojavile su se nove sumnje. Na društvenim mrežama zabrinuti građani objavili su fotografiju boce vode iz trgovine i iz cisterne. Tvrde ona iz cisterne je zamućena, žučkasta i taložna, pa ih je vodovod prijavio, a na vrata pokucala policija. Što je policija od vas tražila? Sam je uzela podatak moj, ime i prezime. I pitala me je li kupujemo vodu, ja sam rekla da da, za piće i za jelo. A do sad smo se kupali i prali veš, a sad nemamo. Karlovčani se mjesecima žale na miris i okus vode, a sad ih se tvrde pokušava preplašiti policijom. Policija je zaprimila dojavu da je 64-godišnjakinja na društvenim mrežama objavljivala da je navedena pitka voda zamućena i nije ispravna za piće, čime je uznemirila javnost, što je iziskivalo hitno djelovanje nadležnih službi. Nakon optužbi vodovod je poslao novu cisternu. O cijelom slučaju obaviješten je državni inspektorat. No zašto je baš policija provjeravala ispravnost vode? Policija je izašla na teren, natočila je u flašu vodu iz cisterne i vidjela da je voda bistra. Znači to se na oku može vidjeti da je voda bistra i da je ispravna. S tim da su uzete uzorci na analizu. Iz Vika dodaju kako je voda u Karlovcu ispravna i svakodnevno se testira u ovlaštenom laboratoriju. Uz to na zahtjeve građana ispiru cijevi. Onima koji tri i više puta prijave zamućenje, otpisuje se 2000 litara vode na računima. Voda je za piće i zadnji put je ispitivana u petak. S tim da će tek rezultati analize biti utra, zato treba proći 72 sata radi mikrobiološke obrade, to jest analize vode. Predstavnik stanara obližnje zgrade kaže voda nije najveći problem, već cijevi stare 60 godina. Cijevi su dotrajale. Promijenili smo 5 metara cijevi, sad nemamo problem. Ali pitanje, kada će ponovno neka druga cijev kod nas ili u nekoj susjedni zgrada otkazati? 67 milijuna eura vrijednim radovima na aglomeraciji Karlovca ne nazire se kraj minimalno do proljeća. Do tada će očito dio Karlovčana pitku vodu zbog sve češćih puknuća cijevi i dalje kupovati u bocama.